Глава 15. A Elifas Temanac odgovori i reče: Hoće li mudar čovjek kazivati prazne misli i puniti trbuh svoj vjetrom istočnim, prepirući se govorom koji ne pomaže i riječima koje njesu ni zašto? A ti uništavaš strah Božji i ukidaš molitve k Bogu, jer bezakonje tvoje pokazuju usta tvoja, ako i jesi izabrao jezik lukav. Osuđuju te usta tvoja, a ne ja, i usne tvoje svjedoče na te. Jesi li se ti prvi čovjek rodio, ili si prije humova sazdan? Jesi li tajnu Božju čuo i pokupio u sebe mudrost? Šta ti znaš što mi ne bismo znali? Šta ti razumiješ što ne bi bilo u nas? I sjedih i starijih ljudi ima među nama, starijih od oca tvojega. Male li su ti utjehe Božje, ili imaš to skriveno u sebi? Što te je zanijelo srce tvoje i što sjevaju oči tvoje, te obraćaš protiv Boga duh svoj i puštaš iz usta svojih take riječi? Šta je čovjek da bi bio čist i rođeni od žene da bi bio prav? Gle, ne vjeruje svecima svojim i nebesa nijesu čista pred očima njegovim. A kamo li gadni i smrtljivi čovjek koji pije nepravdu kao vodu? Ja ću ti kazati poslušaj me i pripovjedit ću ti što sam vidio. Što mudraci kazaše i ne zatajiše, što primiše od otaca svojih, kojima samim dana bi zemlja i tuđin ne prođe kroza nju. Bezbožnik se muči svega vijeka svojega i nasilniku je malo godina ostavljeno. Strah mu zuji u ušima, u mirno doba napada pustošnik na nj. Ne vjeruje da će se vratiti iz tame, od svuda priviđa mač. Tumara za hljebom govoreći, gdje je? Zna da je za nj spremljen dan tamni. Tuga i nevolja straše ga i navaljuju na nj kao car gotov na boj, jer je zamahnuo na Boga rukom svojom i svemoguće mu se opro. Trči ispravljena vrata na nj s mnogim visokim štitovima svojim, jer je pokrio lice svoje pretilinom i navaljao salo na bokove svoje. I sjedio je u gradovima raskopanim i u kućama pustim, obraćenim u gomilu kamenja. Neće se obratiti, niti će ostati blago njegovo i neće se raširiti po zemlji dobro njegovo. Neće izaći iz mraka, ogranke njegove osušit će plamen, odnjeće ga duh u usta njegovih. Neka se ne uzda u taštinu prevarini, jer će mu taština biti plata. Prije svojega vremena svršit će se i grana njegova neće zelenjeti. Otkinut će se kao sloze nezreo groz njegov i pupci će se njegovi kao smasline pobacati. Jer će opustjeti zbor licemjerski i oganj će spaliti šatore onih koji primaju poklone. Začinju nevolju i rađaju muku i trbuh njihov sastavlja prijevaru.